Mi smo za dan škole bili obećali riješiti problem odvijanja tjelesno zdravstvene kulture u osnovnoj školi Montezaro i uložili smo negdje oko 100.000 kuna kako bi ovu prostoriju priveli namjeni i vjerujem da je to na zadovoljstvo prije svega učenika, ali i profesora i roditelja, jer znamo da su do sada znači nastavu tjelesne kulture pohađali u sportnom centru Mirna, a s druge strane djeca razredne nastave nisu imali natkriven prostor, odnosno mogli su koristiti samo vanjske terene. Evo, ulažemo danas jako puno u školstvo grada Pule, osim izgradnje nove škole na Velom Vrhu, proširuje se škola na Verudi, isto tako u Šijani, i vjerujem da je i ova investicija doprinos kvalitetnim uvjetima pohađanja nastave, a na radost naših najmlađih.